Gradske teme. Uživo smo u studiju Podravskog radija. Pozdravit ću gradonačelnika grada Đurđevca, gospodina Hrvoja Jančića. Dobar dan, gradonačelniče. Dobar dan vama i lijep pozdrav svim slušateljima. Lijep pozdrav i gospodinu Željku Lackoviću, želim predsjedniku gradskog vijeća grada Đurđevca. Dobar dan, lijep pozdrav i vama. Odmah ću krenuti na neka pitanja. Za vas, gospodo, ima jako puno pitanja. Jesen nam se bliži, grijanje, energija, glavna tema. Energetske teme. Sjednica gradskog vijeća koja je održana u ponedjeljak, naglasak je bio na energetske teme. Gradonačelniče, vi ste nekakvu strategiju predstavili, evo pa što ste rekli vijećnicima? Pa ja sam predstavio energetsku strategiju grada u odnosu na ova poskupljenja energenata koja nam se trenutno događaju. Radi se o mjerama štednje, zapravo o optimalnom korištenju energije za zagrijavanje, kako ponašanjem smanjiti potrošnju i kako zapravo sve to ekonomično koristiti. S druge strane, opcija je i redukcija, odnosno ne koristiti energiju za neke stvari ukoliko će to biti potrebno. I treći smjer zapravo je korištenje obnovljivih izvora energije. Riješili smo solare, trenutno se rade 3 solarne elektrane na školi, na javno vatrogasnoj postrojbi i na vrtiću. Još će se 3 raditi na šrcu, na kompostani i na pročistaču. Projektiramo i dalje i želimo na taj način korištenjem obnovljivih izvora energije zapravo smanjiti utjecaj rasta cijene energenata na cijenu usluga koje mi osiguravamo za naše građane. Škola, vrtić, šrc dobit će i dizalice topline na struju da izbjegnemo plin i to veliko poskupljenje koje nam donosi cijena plina, evo, od 1.10. Da, gradonačelniče, nekakve te nove cijene su u najavi i kakav je odgovor grada na te nove cijene? Pa zapravo mi imamo ugovore koji važe do 1.10. koje nam zapravo garantiraju stare cijene. Provedene su nabave za plin i za struju. Grad, odnosno cijeli gradski sustav, grad, gradske tvrtke i ustanove na razini godine po starom struju plaćao 1.000.000 kuna, a po novom će to biti 6.000.000 kuna. Sa plinom je još, ajmo reći, gora situacija, jer je cijena plina narasla i preko 10 puta. Tako da ova sva ulaganja u obnovljive izvore energije su sigurno opravdana i na taj način se na dugi rok smanjuje ovisnost o cijenama energenata. Gospodine Lacković, ovo što govori gradonačelnik o ovim ulaganjima, je li postoji kakva alternativa? Pa što se tiče nas ovdje u gradu Đurđevcu, apsolutno ne. Dakle, mi ne možemo na nijedan drugi način sebi osigurati održavanje ovog standarda i cijena koje imaju građani za usluge koje pruža grad, a s druge strane vidite da ne postoji niti nekakve druge strategije na nivou države koje bi bile recimo na tragu da će taj udar biti prevaziđen kroz određeno vrijeme. Dakle, nitko ne zna koliko će to dugo trajati. Ovo što radi država, gdje će prodavati građanima struju koja će 6 puta trenutno je po nižoj cijeni nego što ista ta država nabavlja i proizvodi struju, ista situacija i sa plinom. Dakle, taj način pomoći države prema jedinicama lokalne samouprave i javnom sustavu je sigurno ograničenog roka trajanja i ukoliko ovakva situacija potraje, a znamo da je uzrokovana ratom, a znamo da nijedan rat ne završi u godinu dana, nego da je to 5 godina, znači ako ovo potraje godinu dana, slomit će se i taj sustav pomoći koji osigurava država i cijene će biti nemoguće za izdržati, osim za one koji su na vrijeme odlučili ne pisati nekakve projekte i strategije, nego preusmjeriti sredstva koja postoje u proračunu i namijenjena su za neke druge stvari, sada u brzu realizaciju projekata izgradnje dizalica topline i solarnih elektrana. Dajte mi recite, da li će utjecati ove cijene na poskupljenja? Upravo se rade ulaganja da ne bi došlo do poskupljenja recimo dječjeg vrtića. Ove cijene plina i električne energije, kada bi se pretvorile u ekonomsku cijenu vrtića, došlo bi do poskupljenja 500 kuna mjesečno po djetetu. Sad vi jedino možete
poskupiti vrtić i 500 kuna mjesečno, a znamo da je sada 500 kuna, znači to bi bilo praktički 100%, ili preusmjeriti ta sredstva i izvršiti ulaganja u jednom vrlo kratkom roku, što je bitno za naglasiti, jer sada Fond za zaštitu okoliša donosi rješenja kojima odobrava sufinanciranje takvih projekata, ali dogodit će nam se to da više neće biti niti slobodnih panela, niti dovoljno majstora, a cijena će otići gore i ovo što ćete dobiti od fonda zapravo ćete se pretvoriti u poskupljenje izvedbi samih takvih sustava. Tako da i dječji vrtić i komunalna naknada iz koje se plaća i javna rasvjeta i svi troškovi vezani uz energiju se neće mijenjati i ostaće isti. Cijene plina, vode? Plin i voda su opet kategorije gdje imamo promjene, jasno, jer plin se kupuje na svjetskom tržištu, cijena koja je danas na tržištu je, ne znam, 290 eura, a s druge strane dosadašnja cijena po kojima se kupovao plin je bila 23 eura, znači oko 20 kuna po metru kubnom bi danas od 1.10. trebao biti plin. Tu su naše komunalije plin odradile dobar posao, sve svoje korisnike su uputile, odnosno upozorile na poskupljenja koja dolaze 1.10. i kako na svakom distributivnom području u Republici Hrvatskoj postoji netko tko je dobio da mora držati cijenu i zato da može prodavati plin 4 godine, to je E.ON, dakle tvrtka koja se bavi prodajom plina i koja će naši korisnici koji su bili mogli dobiti povoljniji plin zato jer je plin bio povoljniji na tržištu, sada kada je on skuplji će se zakloniti, dakle iza E.ON-a si će dobiti doma jedan obrazac i u toj situaciji imaju zagarantiranu cijenu od 3,23. Ukoliko to E.ON ne bi mogao izdržati radi jasno problema na tržištu, onda opet dolazi krovni regulator HERA koja je nominirala za sve one firme koje neće moći to isporučiti i osigurati tu cijenu, da će preko HEPA biti osigurana cijena od te 3,23 kune. Jasno da je to kroz određeno razdoblje, to ne može nitko izdržati, niti država, niti HEP na razdoblje od godinu dana, a koliko će se trajati vidjet ćemo. Mislim da jako puno i jasno pričate i vi na sjednici i mi ovdje na radiju, medijima, da se puno govori o tome, da je to dosta jasno, ali naravno da ćemo mi još dosta i o tome pričati. Htio bih reći što se tiče cijene vode, dakle ovakav utjecaj na porasta električne energije direktno se preljeva na cijenu kubika vode koja je trenutno u Đurđevcu 11 kuna i za okolne općine. I kada se samo taj trošak električne energije rasporedi na broj prodanih kubika vode, to znači poskupljenje od 3 kune i to je jedino poskupljenje koje će se morati ugraditi jer bi inače tvrtka propala u 3 mjeseca kada bi bilo opterećena takvim davanjima, ali tu se radi odgovor na način da se radi velika solarna elektrana od strane komunalija na pročistaču koja će izamortizirati tu vrijednost, ali i takva cijena od 14 kuna zapravo je identična cijeni koju trenutno imaju Koprivničke vode, kao isto na području grada Koprivnice i okolnih općina veliki distributer vode. Znači i s tim poskupljenjem mi imamo jednaku cijenu, a oni još nisu došli u situaciju da moraju korigirati, odnosno ugrađivati porast cijene električne energije u kubni metar vode. Hvala vam gospodine Laskoviću, definitivno svakodnevica naša je takva i treba o njoj pričati i pričamo uvijek, a svakodnevica nam je ta da nam je mjesec rujan, gradonačelniče, već u ponedjeljak počinje i nova školska godina, je li sve spremno? Pa evo, sve je spremno za početak nove školske godine. Mi smo i ove godine osigurali udžbenike, radne bilježnice, radne udžbenike i sve obvezne radne materijale. To će dočekati učenike prvi dan na njihovim klupama. Tako da evo, i ove godine smo uspjeli pomoći roditeljima u jednom dijelu za početak nove školske godine. Ja ću evo iskoristiti ovu priliku da pozovem i sve vozače da pripaze u prometu jer od ponedjeljka će biti gužva.
bit će puno djece, bit će i dosta prvašića koji će evo prvi puta biti sudionici u prometu, tako da evo jedan dodatan oprez od svih nas koji smo vozači je potreban, pogotovo u blizini škole i u samom centru grada. Definitivno, hvala lijepo. Rekli se, grad je pomogao u sufinanciranju za osnovne školce, čega? Knjiga, udžbenika. Znači, grad je osigurao udžbenike, radne bilježnice i sve obvezne radne materijale. Dakle, pokriveni su svi troškovi i cijeli taj obvezni dio za osnovnu školce je pokriven i dočekat će ih na klupama prvi dan. A srednjoškolci, gospodine Lacković, što je njima osigurano? Dakle, jedini u našoj županiji su naši osnovnoškolci koji dobiju sve, dakle, od bilježnice do udžbenika, a naši srednjoškolci imaju mjeru kojom se njima, odnosno njihovim roditeljima, olakšava početak školske godine sa 500 kuna za udžbenike koje oni međusobno kupuju. I to je jedna opet jedinstvena mjera, jer niti jedan grad ni općina u našoj županiji ne pomažu svoje srednjoškolce. Kreće nam uskoro i studij ovdje u gradu Đurđevcu. Gospodine Lasković, je li bilo upita za studijske stipendije? Tako je, dakle, i upisi su u naš studij, dakle, preddiplomski stručni studij informatike i računarstva, a oni imaju jedne posebne povoljnije stipendije koje se ugovaraju, s time da je, ja mislim, jučer ili danas objavljen natječaj da svi oni koji su brucoši po prvi puta ulaze u fakultetske ustanove mogu podnijeti zahtjev za stipendijom u gradsku upravu, a oni koji jesu već u sustavu, koji studiraju, njima je otvoreno, mislim, 60-ak dana da dostave potvrdu o upisu u narednu godinu. Evo, što se škole tiče, evo još samo vama evo dati priliku da pozdravite sve đake i roditelje u uoči početka godine. Dakle, ponedjeljak je veliki, veliki dan za sve prvašiće i veliko uzbuđenje će vladati među roditeljima, bakama, dedama i svim onima koji će po prvi put sjesti u školske klupe. Želim im da taj dan će sigurno pamtiti i želim im da prođe u veselom duhu, sa što manje suza i s prepuno emocija. Lijepo. Gospodine Lacković, vi ste član županijske skupštine, ali sljedeće pitanje ne ide vama, nego gradonačelniku. Gradonačelniče, vi ste dobili jednu veliku čast. Evo, došli ste u županijsku skupštinu. Dobili ste svoje mjesto u županijskoj skupštini. Evo, ko prvo, čestitke i na tome. Što očekujete od rada u skupštini? U ponedjeljak je županijska skupština, odnosno sjednica. Pa ja zapravo idem tamo sa jasnim ciljem, to je zaštita interesa grada Đurđevca, ali isto tako da prezentiramo pozitivne primjere u Đurđevcu koji su napravljeni u svim segmentima i da na taj način pokušamo proširiti te pozitivne primjere na cijelu županiju i da nam zapravo svima bude bolje. Postoje određeni segmenti u gradu za koje je nadležna županija, poput zdravstva, koje nisu na zadovoljavajućem nivou, pokrivaju grad i okolne općine, i to je svakako segment u kojem treba se napraviti značajni pomaci i ja ću se evo zalagati u tom smjeru, ali i svim ostalima koji su u interesu građana Đurđevca. Evo, sretno vam i u županijskoj skupštini. Gospodine Lacković, vi kao lider nezavisnik u županijskoj skupštini, što bi izdvojili iz sjednice i ove točke koje se nalaze na dnevnom redu u ponedjeljak? Pa možda ništa značajno, jer su u pitanju izvještaj o radu župana, a to možemo pratiti u medijima kako se radi od prošćenja do prošćenja. Ali ono što je za izdvojiti i što sigurno nije drago čuti nijednom vrijednom, marljivom, poštenom građaninu, stanovniku naše županije, da je na stolu prijedlog za povećanje naknada za članove županijske skupštine, znači na mjesečni iznos od 750 kuna, povećanje naknada predsjedniku i potpredsjednicima županijske skupštine. Dakle, vidimo o čemu razmišljaju vladajući u županijskoj skupštini, mi smo tamo oporba i mi ćemo se protiviti tom prijedlogu. To nije populistički da mi ne želimo da ljudi dobe nekakvu naknadu, nego mi to ovdje u gradu Đurđevcu, u gradskom vijeću živimo već 9 godina, znamo da gradski vijećnici
i vijećnice ne primaju apsolutno nikakvu naknadu za svoj rad. Ovdje na drugoj strani imamo prijedlog da to bude 750 kuna mjesečno po članu županijske skupštine i mi ćemo biti protiv takvog prijedloga župana i daćemo prijedlog gdje i kako humanitarno, socijalno, opravdano i osjetljivo se preusmjere ta sredstva. Vidjet ćemo kako će to u konačnici biti izglasano. Možda ovaj puta pod, u ovakvoj situaciji pod pritiskom sve ove inflatorne i energetske krize netkome zasvijetli lampica u glavi da počne razmišljati o drugima, a ne o sebi. Sretno, evo, i na ovoj županijskoj skupštini u ponedjeljak na sjednici. I za sami kraj, gradonačelniče, događanja u gradu Đurđevcu ne staju i dalje traje Summer Cock Festival. Što je ovog vikenda? Pa evo, naš Summer Cock Festival dolazi u završni vikend. U petak i u subotu imamo zapravo festival elektro glazbe. Svi oni koji vole takvu glazbu, poziv da dođu, da uživaju i da se dobro zabave, podno utvrde Stari Grad. Vidimo se na Summer Cock elektrofestivalu sa ovim stvarno jakim DJ imenima koji nastupaju u gradu Đurđevcu. Hvala i na svim događanjima na ovogodišnjem Summer Cock festivalu u gradu. I hvala vam na gostovanju danas, gradonačelnik grada Đurđevca gospodin Hrvoje Janči i predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca gospodin Željko Lacković. Hvala vam. Gradske teme.